Hrvatsku već 35 godina. Franjo Tuđman, mafijaški bos, nas je 90-ih riješio radnih mjesta, tvornica, poduzeća. Ivo Sanader, taj mafijaški bos broj 2, nas je riješio dostojanstva i ukrao milijune. A ovaj mafijaški bos, ovaj Plenkušenko, ovaj gojenac, nam je oteo milijarde, oteo nam je pravosuđe i želi nam oteti Hrvatsku. Ali nećemo mu dati, jer je dosta, dosta je HDZ-a zauvijek. Upakao s tom bandom lopovskom.